deklasifikacije tajnog NATO dokumenta da bi se nama u parlamentu smjelo reći da se ova misija će odvijati djelomično i na teritoriju Ukrajine u smislu da će postojati časnici za vezu koji će ponekad ići u Ukrajinu. Sjećate se toga da su nam dva tjedna govorili prvo da će se isključivo misija odvijati na teritoriju država saveznica, da bi onda, dok Anušić to isto tvrdi u Saboru, Plenković rekao ipak nešto drukčije, evo sad su deklasificirali tajni NATO dokument pa ja mogu reći da evo djelomično će se odvijati i na teritoriju Ukrajine. Specifično smo tada pitali ministra Anušića u parlamentu kad smo dobili tu vijest, kako je došlo do toga da se taj dokument deklasificirao. On nam je taj postupak opisao tako da je on dan prije nazvao NATO i evo u roku od 24 sata NATO je deklasificirao dokument, ja, koji je bio tajan, pazite kao tajan je bio, i oni sad to mogu reći. Naravno da je to nama odmah zvučalo vrlo sumnjivo jer znamo jasno su i transparentno propisane procedure za deklasifikaciju tajnih NATO dokumenata i one traju jako dugo, pa najkraća traje nekoliko ono, dakle, mjeseci čak, ali no dobro. Danas smo ponovno dobili potvrdu da su lagali. Nije bilo tajnog NATO dokumenta. Dokument na koji su se oni referirali kao tajni evidentno nije bio NATO-ov, jer ovdje, i to je gospodin Rubi danas jasno rekao, se radi o pismu pravnog savjetnika iz 3. mjeseca ove godine, za kojim je taj pravni savjetnik rekao, misija je osnovana, naravno sve se može komunicirati. Dakle, nije se radilo ni o kakvoj NATO tajni. To je koji puta, 3., 4. Da su nam izravno lagali i o naravi misije, pa su onda još i lagali zašto su nam morali lagati o naravi misije, pozivajući se na tajni NATO dokument. Ja ponovno sad postavljam pitanje. Kada se referiraju na dokument, na koji dokument se referiraju? Čije je vlasništvo taj dokument? I ko je što deklasificirao, jer NATO nije, evo gospodin Ruge ne zna da bi se u zadnjih, ne znam, 10 dana i kakva NATO tajna deklasificirao, to je sad jasno. Samo da podcrtamo zašto je ovo važno i zašto je važno ići na ove odbore i postavljati ključno pitanje. Jer smo kroz pitanja našeg kluba, i zaista sam ponosna na rad našeg kluba, svih naših zastupnika na ovom pitanju, otkrili smo da su lagali o naravi misije, otkrili smo da su lagali o postojanju tajnog NATO dokumenta i na kraju smo otkrili to da ovo pitanje uopće ne treba biti sukob. Da ovo nije trebalo zaokupljati javni prostor tjednima, niti biti jedina tema u našem javnom prostoru, jer da HDZ želi sudjelovati u misiji, a znajući da nema za vojnu komponentu dozvolu predsjednika, i da nema dvotrećinsku većinu u Saboru, oni su kao vlada to mogli sami odlučiti i dogovoriti da sudjeluju sa civilnom komponentom. Eto, i to smo danas saznali. A sad ja vas pitam, jer ste svi, vi novinari, kao i mi, angažirani oko ovog pitanja tjednima, ko od nas i od svih građana Hrvatske kontinuirano pravi budalu? Za neki sitni probitak, za neki sitni postotak u anketama. Jel svima sada jasno da nas zamuljavaju iz dana u dan i da agenda setting koji rade u medijima, koji rade ovdje u Saboru, je fake. Oni izmisle sukob tamo gdje ga zapravo nema, jer im odgovara. I pozivam i građane, i medije, i zastupnike da više ne nasjedaju nakon ove situacije u kojoj smo se svi i emocionalno iscrpili, jer nam svima naravno nam je teško, rat je u Ukrajini, želimo pomagati ljudima. S druge strane imamo i potrebu zaštititi naše ljude. Da nikad više ne nasjedamo na lažne dileme koje pred nas postavlja HDZ. Nikad više. Jer su lažne.